Hvaljen Isus i Marija. Poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, pozdravljamo vas na početku još jedne emisije o liturgijskoj glazbi. Na početku samo nekoliko riječi vezano uz prošlu emisiju, da se prisjetimo što smo govorili. U prošloj smo, dakle, emisiji govorili o himnu Svet. Rekli smo kako on pripada onim nepromjenjivim dijelovima mise uz Gospodine, slavu, vjerovanje i jaganče Božije. Ti su dijelovi uvijek isti u svakoj misi. Nikad se ne mijenja njihov sadržaj, niti se zamjenjuju nekim drugim pjesmama, ni u božićnom, ni u uskrsnom, ni u kojem drugom liturgijskom vremenu. Inače se ne bi zvali nepromjenjivi dijelovi mise. Govoreći o nepromjenjivim dijelovima mise, stigli smo do posljednjega dijela, a to je jaganče Božiji. Malo ćemo zaviriti u povijest kako bismo razumjeli nastanak i svrhu te pjesme. Ako želimo razumjeti pjesmu Jaganče Božji, onda moramo zaviriti u Stari Zavjet i simboliku koju on donosi. Znamo kako su Židovi po Božjem nalogu blagovali Pashu u Egiptu, te kako su kasnije nastavili blagovati svake godine kao spomen na Božje djelo kojim ih je izveo iz ropstva. Sastavni dio Pashe bilo je živinče, bilo janje, bilo kozle i moralo je biti bez mane, od jedne godine i muško. Ispočetka su, nakon oslobođenja iz egipatskog ropstva, Židovi Pashu slavili u spomen na taj izlazak, no kasnije ona, osim spomena na izbavljenje iz Egipta, nosi i neka druga značenja, kao što su Božije djelo stvaranja, spomen na Abrahama i žrtvu, na oslobođenje iz babilonskog ropstva i općenito oslobođenje od grijeha. Ideje mesijanizma dale su Pashi šire značenje, pa je stoga bila slavljena kao blagdan iščekivanja Mesije. Vjerovalo se da će doći u noći bdijenja Pashe. Crkveni oci Abrahamovo žrtvovanje Izaka ili njegovu spremnost na žrtvovanje vežu uz Kristovu Pashu. U tom vide najavu Kristove Pashe. Poveznice su: Abraham dobiva poziv da se usmjeri na brdo Moriju i da ondje žrtvuje sina jedinca kojeg je dobio u kasnoj dobi, koji je Božji dar. Izak ga pita: nosimo drva za žrtvu, ali gdje je žrtva? Abraham odgovara: Bog će providjeti. Ona sena ovna koji se zapleo u grm je slika Božijeg proviđanja žrtve, slika Krista, žrtve koju je Bog darovao. Krist nije čovjekova žrtva, nego Božja koju je on providio za otkupljenje grijeha. Krist se zapleo u mrežu naših grijeha. Rogovi kojima se zapleo je slika križa na kojem je Krist razapet. Ono što je najjasnija poveznica između starozavjetne Pashe i novozavjetne može se vidjeti u simbolizmu žrtvovanja u hramu, blagovanju pashalnog janjeta. Stoga je zanimljivo uočiti kako evanđelist Ivan Isusovu smrt na križu smješta u vrijeme kad su u hramu pripremani, odnosno žrtvovani janjci za blagdan Pashe. Krist je tako pravi jaganjac koji oduzima grijehe svijeta. Zanimljivo je uočiti da u latinskom jeziku agnus, janje, dolazi od grčkog amnos, što je vezano uz sanskrtski korijen amis, ovis, od kojeg dolazi i hrvatski naziv ovca. Korijenska analiza pokazuje da agnus dolazi od agonos, negacijsko alfa, i gonos, što znači potomak ili porod. Dakle, janje je mlado, ono koje još nije imalo poroda, potomka. Istoga se izvodi da je janje simbol čistoće, nevinosti. Životinja bez mane, stoga je iznimno prikladna za žrtveni prinos.
Dakle, već u mesijanskim, proročkim tekstovima budući Mesija je prikazan u liku janjeta. Na tragu krvi janjeta u značenju Pashe govori se tim slikama o budućem Mesiji. Kod Deutero Izaije o sluzi Jahvinu kaže se: zlostavljahu ga, a on se pokori i usta svojih ne otvori. Ko janjina klanje odvedoše ga, ko ovca njema pred onima što strigu, usta svojih ne otvori. Stoga ne čudi da u Ivanovu evanđelju nalazimo svjedočanstvo Ivana Krstitelja: evo jaganjca Božjega koji odnosi grijeh svijeta. Ta slika Krista kao jaganjca naslanja se na simbolizam janjeta u starozavjetnoj Pashi, čija krv biva prolivena. Što se tiče liturgije i uporabe pjesme Jaganče Božji u njoj, možemo reći kako je ona najvjerojatnije preuzeta od istočne crkve, gdje se pjevala već u 6. stoljeću kao himan. Po nekim zapisima iz toga doba uočavamo kako je narod vrlo rado pjevao taj himan. Oko 7. stoljeća uveden je Agnus Dei u zapadnu liturgiju kao napjev litanijskoga oblika koji prati lomljenje kruha. Pjevali su ga zajedno i svećenici i puk. I dan danas pjesma Jaganče Božji prati obred lomljenja kruha na oltaru. Jedina promjena u odnosu na povijest koja je donesena u rimskom misalu jest ta da se može ponavljati i više puta, sve dokle ne završi lomljenje kruha, a da se na kraju završi sa zadnjim zazivom: daruj nam mir. Pjesma Agnus Dei daje jednu duboku teologiju samom euharistijskom otajstvu, daje euharistijsko, pashalno i euhološko značenje. Stoga bi je trebalo više cijeniti u praksi. Ako zamijenimo nekom drugom pjesmom, onda, osim što je izgubljen smisao te pjesme, jer ona daje teološku interpretaciju čina lomljenja kruha, izgubio se i slijed. Jer koji je onda smisao rečenice "evo jaganjca Božjega"? Nema smisla bez pjesme Agnus Dei. Ona je po sebi baš mišljena kao prateća pjesma čina lomljenja kruha. Ta pjesma se kroz povijest u rimsku liturgiju uvodi krajem 7. stoljeća, kad su u crkvi velike rasprave smije li se Krista u ikonografiji prikazivati u liku janjeta. Sinoda u Carigradu je zabranila, a papa Sergije odbija potpisati, i papa koji je bio sirijskog porijekla, kojemu su bile bliske ove poveznice pashalnog janjeta i Krista, uvodi pjesmu Agnus Dei. Ona će pomalo gubiti svoj smisao kad nestaje pravi obred lomljenja kruha. On je prije vremenski trajao, jer obred lomljenja kruha, u kojem bi biskup ili drugi svećenici donosili svoje kruhove
donosili od svojih kuća, trebalo ih je dakle razlomiti za pričesnike. Spominju se košare koje su nosila dvojica đakona. Kad kasnije liturgija postaje privatni čin svećenika, uvode se hostije umjesto kruha. Ne postoji više pravi obred lomljenja kruha. Tada ova pjesma, koja ostaje unutar mise, gubi svoje obredno uporište i počinje se vezati uz obred koji joj je najbliži, a to je obred mira. Stoga se u 10. stoljeću uvodi i zadnji, kao treći zaziv, Dona nobis pacem, odnosno daruj nam mir, a u misama za pokojne Dona eis requiem. Jednu zanimljivost donosi profesor Miroslav Martinjak u svojoj knjizi o gregorijanskom pjevanju, te kaže kako je Martin Schilbach studirao oko 800 rukopisa između 10. i 16. stoljeća koji sadrže 363 gregorijanske melodije za Agnus Dei. Podrijetlo tih melodija različite su zemlje: Njemačka, Francuska, Engleska, Italija, Španjolska. To potvrđuje da je Agnus Dei kao oblik i skladba bio vrlo obljubljen, njegovan i važan liturgijski napjev. Na kraju emisije u kratkim ćemo crtama sažeti ono što smo rekli o pjesmi Jaganjče Božji. Ona dakle, kao i svaka liturgijska pjesma, prati obred koji se događa u liturgiji. Ona prati obred lomljenja kruha na oltaru. Pripada u nepromjenjive dijelove mise, te se nikada ne smije mijenjati nekom drugom pjesmom, niti se smije mijenjati njezin sadržaj, odnosno tekst. Može se ponavljati i više puta, sve dok traje lomljenje kruha, s tim da se na kraju završi sa zazivom Daruj nam mir. Ponavlja se dakle zaziv Smiluj nam se. Poštovani slušatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije o liturgijskoj glazbi. Nadamo se da je i ona bila korisna i poučna. S vama su danas bili Anton Vasilj i fra Zvonimir Pavičić. Pozivamo vas na druženje i sljedećega petka, a dotada neka vas prate mir i dobro.